Krajem ove godine tvrtka Jaguar Land Rover otvara vrata svog novog sjedišta u Engleskoj, koji će se baviti isključivo povijesnim vozilima, njihovom restauracijom i prodajom te opskrbom dijelovima. Razvoj novog doma za Jaguar i Land Rover povijesna vozila od iznimnog je značaja za vlasnike i ljubitelje klasičnih vozila ovih marki. Jaguar Land Rover Classic kontinuirano će upotpunjavati zbirku automobila i zarastuće Jaguar i Land Rover Classic kolekcije, koja se sastoji od niza povijesno važnih automobila ovih dvaju velikih britanskih brendova. U ovom novom objektu vlasnici i potencijalni kupci moći će dogovoriti susret s ekspertima, pregledati i odabrati automobile ili usluge koje zadovoljavaju njihove potrebe i doživjeti iskustvo vožnje nekih od legendarnih automobila. Povijesna vozila koja se restauriraju u programima kao što su Land Rover Reborn bit će ponuđena i na prodaju. Ovo omogućuje korisnicima da iskuse klasična Jaguar i Land Rover vozila u izvornom obliku. Jedan od izloženih vozila u novo otvorenom sjedištu tvrtke Jaguar Land Rover u Engleskoj, koji će se baviti isključivo povijesnim vozilima te njihovom restauracijom i prodajom te opskrbom dijelovima, bit će Land Rover serije 1, čija je restauracija nedavno završena. Nakon što je proveo većinu svog života na jednoj farmi, ova automobilska ikona vratila se svojoj kući. Klasik odjel tvrtke Jaguar Land Rover vratio automobil u prvobitno stanje kako bi se priča serije 1 nastavila kotrljati i dalje. Naročito je bilo važno sačuvati autentičnost vozila i njegov karakter do najsitnijih detalja. Sve komponente vozila morale su se podudarati s originalnom specifikacijom, jer poanta ovog programa nije pisati novu povijest, već osigurati da se ona još dugo nastavi.